Sastanak je bio konstruktivan, predsjednik vlade je tražio naše ustupke da pomognemo u hitnoj isporuci kontejnera za područje Banije gdje ima porušeno 3000 kuća i treba hitno 1000 mobilnih jedinica koja ima sanitarni čvor, kuhinju i odjel, dio, manji dio za spavanje i mali dio za dnevni boravak. S obzirom da je taj jedan modul ukupno 15 metara, 6 puta 2,5, znači sve je stisnuto, ali za početak je bolje to. Gdje bude veća familija, onda će biti još jedan modul bez sanitarnog čvora i kuhinje, znači veća familija 2 modula, manja familija 1 modul. Vi ste ponudili njemu i opciju da se unajme, ako se ne varam. Da, nam to odgovara da se unajme, mi možemo unajmiti, navodno da je to dobro za Europsku uniju, da Europska unija to plaća najam, možemo unajmiti, mi smo predložili 500 kontejnera, možemo napraviti za 2 mjeseca, može najam, nekakav europska cijena najma, ovisno o vremenu trajanja, ta cijena se formira, kao i auto, ako uzmete u najam jedan dan je 100 eura, ako uzmete 100 dana, onda je 50 eura. S obzirom na sve proizvođače, u kojem roku bi bilo moguće isporučiti 1000 kontejnera? Svi proizvođači, po meni je realni rok 60 dana. Dva mjeseca. I gledaj, uvijek se desi, pukne trafostanica, nestane struje, prevrne se kamion za rebro materijalom, ljudi dobiju gripu, tako da je to realno je 2 mjeseca, mada neki veli mjesec, mjesec i pol. To je su kada vi napravit ćete 5 emisija jedan dan, ne može. Da. Imate li vi sada već na lageru neki određen broj? Mi stalno radimo. Mi radimo, ne znamo tko će kupiti. Mi imamo 900 ljudi, imamo 1 milijardu prometa. Mi stalno radimo kao i ono što radi kekse. Uvijek neko treba. I mi smo poslali 250 kontejnera koji su bili za Švicarsku i za Austriju predviđeni. Preuredili smo ih i dali smo ih na hrvatsko tržište. U dogovoru sa vanjskim partnerom kojima nije toliko hitno. I oni su se složili, shvatili su težinu da mi njima isporučimo 2 mjeseca kasnije. Nisu vam sada govorili koliko bi konkretno od vas naručili? Od nas bi naručili u 30 dana 250 komada. I već imamo je 100 već naručba po svoj, znači 350 za 40 dana. Ideja je da u sljedećim tjednima što iz domaće proizvodnje, minimalno iz uvoza i u kombinaciji sa mobilnim kućicama, odnosno nabavkom mobilnih kućica, u potpunosti zadovoljimo sve potrebe našeg stanovništva, odnosno za smještaj, privremeni smještaj naših stanovnika na području koja su pogođena ovim potresom. Već ste sada proizvođačima rekli okvirno brojke koliko od njih očekujete da oni naprave, možete nam reći koji su? Te brojke, nažalost, se kao što vidite iz ove situacije, sinoć i sad u sat nije međutim. Kao što ste čuli od predsjednika Medveda, zapravo i dužnosnike koji su na terenu, u ovom trenutku raspolažemo tezom da će biti potrebno između 1000 i 1500 smještajnih objekata rezervirati, odnosno uputiti u područje Banije i to je nešto što je definitivno razmjerno da će se morati dogoditi s obzirom činjenicu da kontinuiramo imamo dotok novih smještajnih kapaciteta u to područje, sad je već preko 300. Već tamo dolaze donacije iz različitih dijelova svijeta. Vjerujemo da ćemo, kažem još jednom, u sljedećih nekoliko tjedana biti u stanju dogoditi potrebne kapacitete. Hoće li se od ovih proizvođača kupovati ili će se unajmiti kao što neki od njih nude mogućnost da se putem europskih sredstava unajme na određeno vrijeme? Ono što je razvidno je da proces obnove, sam proces izgradnje trajnih objekata neće moći početi prije nego što vremenske prilike to dozvole. S obzirom na tu činjenicu, činjenicu da će taj proces jedno vrijeme trajati, u ovom trenutku smo skloni varijanti u kojoj će se ići na podnijem tih objekata koji će imati trajno nakon što se stvori trajni smještaj i ostati vlasništvo Republike Hrvatske u stvari zakon.